Dobar dan. Danas je 2.11.2019. godine. Nalazim se na jednoj uzvisini iznad grada Daruvar, znači istočno od grada Daruvara, na obroncima Papučkog gorja. I ovdje sam došao da bih potražio na svojim mjestima golemu puharu. Nažalost, kako su bile dosta sušna godina, ove godine ih nije bilo. I došao sam ovdje sa nadom da ću, nakon ovih kiša koje su bile proteklih dana, nešto naći. Nažalost, ovdje se je pojavila samo jedna mala puhara, koja je otprilike za jedan dobar ručak veličine otprilike negdje pola kilograma i nije ni izdaleka ono što bih očekivao od naziva goleme puhare, jer sam znao na ovim mjestima brati i veličine između 3 i 5 kilograma. No, ova golema puhara, carska puhara, kraljevska puhara, ima puno naziva u narodu, bit će dostatna za jedan ručak uz nekakav prilog. Prošavši ovaj dio šume, nažalost, nisam zapazio ni jednu jedinu gljivicu, jer protekli mrazevi koji su bili su zaustavili potpuno rast gljiva u šume. Pa neka mi je prijatan ručak. Živjeli.